iz trodnevnog posjeta Briselu vratili su se u Zadar ribari. Oni su bili u radnom posjetu u Europskom parlamentu, ondje su boravili na poziv zastupnika Tonina Picule kako bi se zajedno pokušali izboriti za opstanak malog ribolova. Odlazak na ribe za Kaljane je tradicija i način života. Svoje ribarske vještine pronose ne samo našim morem, već i oceanima svijeta kamo desetljećima odlaze. Kaljska jadranska flota broji više od 40 ribarica, a odlazak kajićima predvečer na Lignje neizbježna je razglednica mjesta. Dođe do raspola toga da ćemo morati odseljavati iz otoka nazad. Mladost neće ovdje ostati i nam je stari, ja sam stara za 72 godine, prema tomu i ja se bavim tim malim ribolovom. I sad ja ne mogu pojeti pola kila liganja, če ih nema, ovdje na ovom terenu uloviti. Ne mogu nikako. Ako je tako to dođe taj zakon, da ukinu sve to. Treba da ljudi vode živu, da to sve pušu, da ljudi rodu. Razumiješ? Sve to gore situacija za ljudi na otoku. Sve to gore. Treba da imamo mi neke privilegije, a ne da nas samo gušu. Samo nas gušu. Sa svih strun. 11 ribara i ribarica te predstavnika ribarskih zadruga s otoka Ugljana, Pašmana i Dugog otoka sudjelovali su u radu parlamentarnog odbora za ribarstvo u Briselu. Upoznali su se s načinom rada kako bi sami mogli poznavanjem ribarske problematike iz prve ruke doprinijeti radu zastupnika. Duško Vidov, načelnik općine Kali, vratio se iz Brisela, kaže ohrabren. I vjerujemo da će ta skepsa koja je postojala da se praktički zabranjuje taj mali ribolov, ja vjerujem da ćemo mi to uspjeti obraniti, jer to je sastavni dio naše kulturne baštine, to je sastavni dio našeg života i to mali ribolov ne narušava riblje resurse. U veljači ove godine zastupnik Picula pozvao je kolege zastupnike i predstavnike komisije i vijeća na prilagodbu zakonodavstva za male ribare i upozorio da postojeće odredbe ukidaju stoljetne prakse i tradicije, te da mogu dodatno potaknuti problem depopulacije otoka. Ukinuli su dosta toga po pitanju. Ja imam sini koji su na ribanju, imaju veliki brod i tu su ih restrikciju napravili. Danas mu nego godišnje jedan mjesec tuneloviti. Mi smo ulaskom u Hrvatsku i Europsku uniju prihvatili mediteransku uredbu gdje je konkretno kod plivarica visina mreže 120 metara, a mi imamo tu nešto više mreže i do 200 metara visine. Ja se nadam da će Hrvatska uspjeti se izlobirati, da se to isto tako napravi derogacija i u tom smislu već su aktivnosti poduzete. Trenutno se u Europskom parlamentu formira radno tijelo, međuskupina za mora, otoke i priobalna područja, koja će okupljati 80 zastupnika, što je više od 10% sastava Europskog parlamenta. Najavio je to Tonino Picula, jedan od njezinih inicijatora. Grupa će imati za cilj pokretanje inicijativa za poboljšanje kvalitete života na otocima, a trebala bi biti formirana do kraja godine.